Evo, dobar dan svima. Današnjem presicu ćemo započeti da sve makinacije koje Frane Barbarić izvodi u energetskom sektoru u Republici Hrvatskoj idu uz politički blagoslov predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Prvi politički blagoslov dogodio se 2017. godine kada je Frane Barbarić na veliko iznenađenje svih uopće bio izabran za predsjednika uprave najvažnije energetske kompanije u Republici Hrvatskoj, a to je Hrvatska elektroprivreda. I malo ljudi zna da ga je na tom intervjuu intervjuirao ni manje ni više nego Krunoslav Katičić, koji također dolazi sa Hvara, koji je današnji državni tajnik HDZ-a. Od 68 ljudi koji su bili tada u procesu, 40 je bilo ekonomista, 17 inženjera i strojara i samo jedan pravnik koji nikada u životu nije vodio takve sustave, vodio energetsku kompaniju, nego se bavio sa nekretninskim mešetarenjem. Drugi politički blagoslov vezano za Franu Barbarića od strane Plenkovića, odnosno predsjednika vlade, dogodio se 2021. godine u 12. mjesecu, kada je opet na opće iznenađenje svih ponovno odabran Frane Barbarić i intervjuiran je istog dana kao i Škugor, a intervjuirao ga je Ivo Milatić, opet osoba sa Hvara, gdje je to dodatna potvrda da se najvažnijom energetskom kompanijom vodi iz hvarske skupine ili ti kartela, na kojoj je na čelu Frane Barbarić. Četvrti politički blagoslov Andreja Plenkovića se manifestira u financiranju mnogim kreditima ranijih razdoblja, kao i financijskim injekcijama koje sad dolaze iz proračuna, koje nemaju veze sa niskom, samo sa niskom razinom električne energije, odnosno cijenom, nego sa svim projektima koji se financiraju i preko marketinga i nabavke brojila, a i sada ove afere na Hvaru našim novcem. Što se tiče same afere Hvara, dakle, vidjeli ste da je sve kroz politički blagoslov i kroz saznanje predsjednika vlade. Kada se dobro analiziraju izjave HEP-a i načelnika općine Peronje, možete vidjeti da je i HEP lagao i da je lagala na općina Jelsa. A zašto je to tako? U jednom od priopćenja HEP je rekao da radove na cesti je financirana općina Jelsa u sklopu uređenja cesta, što je uobičajna praksa dobre komunikacije sa lokalnom javnom upravom. A s druge strane, načelnik Perona izgovara da nema ništa sa tom cestom i da oni novaca za izgradnju te ceste nemaju, nego da moraju prijaviti se za fondove Europske unije i za županiju. I pitanje je da li će se uopće prijaviti. I prva poanta koju želimo ovdje tu danas i pitanje koje želimo postaviti, zašto je uopće išlo u kabliranje ceste između Gdinja i Srhovog Dolca, ako asfaltiranja nije bilo i ako općina Jelsa uopće nije planirala asfaltirati tu cestu? Zbog čega se išlo u kabliranje? Druga točka, isto se da vidjeti koliko su zapravo međusobno nekoordinirani i HEP i općina Srhov Dolac. Od svih 30 gdinskih uvala, Metkior Čurin kao kooperant, Frane Barbarić i načelnik općine Peronja neka Hvaranima i cijeloj hrvatskoj javnosti objasne kako baš da je išlo kabliranje prema uvali u koje apartmane ima niti manje niti više nego Metkior Čurin. Kako ostalim uvalama nije napravljeno kabliranje? I zašto takvu brigu HEP nema prema ostalim uvalama Hvara? Zašto takav položaj ima baš uvala u kojoj se nalazi Metkior Čurin? To je pitanje za Hvarane, ali ovo je pitanje i za sve otočane. Zašto je Vis manje vrijedan nego uvala u kojoj se nalazi kooperant HEP-a Metkior Čurin, Brač, Hvar, odnosno Korčula ili neki zaseoci u Dalmatinskoj Zagori koji također nemaju struju, nemaju elektrifikacije? Treća točka. Procedura priključenja potrošača na mrežu regulirana je dvama dokumentima. Uredba o izdavanju energetskih suglasnosti i utvrđivanja uvjeta i rokova priključenja na elektroenergetsku mrežu i dva pravilnik o priključenju na distribucijsku mrežu. Neka Metkior Čurin i HEP podastru dokaze da je Metkior Čurin izvršio uplate prije početka radova kabliranja, što zahtijeva i zakon, ali interne procedure HEP-a koje nalažu da bi se uopće krenulo prema kabliranju prema potrošačima, potrošač je dužan platiti minimalno 50% troškova radova. Ti troškovi nikad nisu plaćeni i tih uplata nema.
I ovo je pitanje sada i za državno odvjetništvo i za inspektorat i sve institucije koje će provoditi istrage da vide gdje su te uplate, zašto tih uplata nema i ako tih uplata nema, a nema ih, zašto se krenulo prema kabliranju izvođaču radova Metkioru Čurinu. Ono što imamo informacije sa Hvara jest da je općina Jelsa izvršila financiranje građevinskih dozvola, a posebno ove građevinske dozvole prema Srhovom Dolcu gdje se nalazi apartman Metkiora Čurina, što je suprotno, naglašavam, to je suprotno pravilnicima koje ima HEP. Zašto je općina Jelsa na čelu sa Peronjom financirala građevinske dozvole? To je broj jedan. I broj dva, htjeli bismo dodatno dovesti u svezu na općinu Jelsa sa cijelom ovom situacijom, a to je da je preko 90% radova na Jelsi, koja je najveća općina na Hvaru, radi zapravo Metkior Čurin koji je izvođač radova. Ponavljamo, dakle, 90% radova građevinskih kao kooperant u Jelsi radi ni manje ni više nego Metkior Čurin. I zašto je upravo općina Jelsa financirala tu građevinsku dozvolu? Cijeli ovaj proces koincidira sa izgradnjom ove vile u Zaostražačkoj uvali koja je izgrađena na poljoprivrednom zemljištu. I sad je situacija vrlo jednostavna i jasna. Da je izvođač radova dobio novce i za izgradnju kabliranja, da je dobio besplatno struju u svojoj uvali, a naime toga je sa našim novcima izgradio vilu Barbarićevu u onoj uvali koja nije bila predviđena niti prostornim planom i to na poljoprivrednom zemljištu. Gdje je na kraju taj politički blagoslov vidljiv od strane Plenkovića? Draga naša javnosti, HEP je u bankrotu. Sve naše novce iz proračuna je Plenković uplatio upravo da se prekriju ovakve makinacije od strane osobe koja nikada nije vodila ovakvu kompaniju. Da ne govorimo kako je uključen u brojila, da ne govorimo koliko se novaca izvlači kroz marketing, da ne govorimo političke i energetske odmazde prema ljudima koji su se prijavili za čelne pozicije HEP-a, da su plaćani preko bivšeg Katičićevog odvjetničkog ureda određeni istražitelji koji su manipulirali sa istragom, koji su uhitili Nikolu Rukavinu kao bivšeg predsjednika uprave, odnosno kandidata za čelništvo uprave HEP-a. I to će izaći na vidjelo. Ne samo to, nego u ovom cijelom periodu mandata koji je vladao zapravo Barbarić sa Hrvatskom elektroprivredom, vidljiva je sljedeća činjenica. Da HEP kao takav je trebao biti nositelj energetske tranzicije u Hrvatskoj. Nositelj energetske tranzicije. U općini Jelsa prostornim planom niti jedna solarna platforma nije predviđena. Kada se otvaraju solarne elektrane tipa 3 MW na Visu, cijela državna svita dolazi tamo i slave hvalospjevima i blagoslovima ovoga Barbarića i predsjednika vlade Andreja Plenkovića, a takvi kapaciteti su za kompaniju kao što je HEP energetska podkapacitiranost. Jer na najsunčanijem otoku gdje su trebali cvast sunčane elektrane, mi takvih elektrana nemamo. I kako je moguće da jedan Maribor ima više sunčanih elektrana od cijele Hrvatske? Kako je moguće da najsunčaniji otok u Hrvatskoj nema sunčanih elektrana i kako je moguće da je recimo Crna Gora izgradila kapacitet od 250 MW, Frane Barbarić se hvali sa 3,5 MW? Gdje nestaje taj novac ako nije na investicijama koje bi trebao raditi HEP? Gdje nestaje taj novac ako ima nezadovoljne ove zaposlenike koji su nedavno bili u štrajku jer su plaće premale i nezadovoljni sa ovom cijelom situacijom? I šta se događa da tamo ima 12 i nešto tisuća zaposlenih ljudi, nekoliko tisuća inženjera, 200-tinjak vrhunskih inženjera, a mi od cijele energetske tranzicije nije ni napravljena bila, nego kupljena vjetroelektrana Korlat. I zaposlenici HEP-a moraju gledati kako njihov čelnik našim novcima preko Metkiora Čurina, kooperanta, gradi sebi vilu. Ovo sve što sam naveo ne može proći bez saznanja i političkog blagoslova Andreja Plenkovića. On se upozoravao nekoliko puta i nekoliko puta je odabirao upravo Franu Barbarića za predsjednika uprave HEP-a. Da vam sad kažem, nadzorni odbor, predsjednik nadzornog odbora više nije u nadzornom odboru HEP-a, to je bio Goran Granić. Da ne otvaram tu temu sada.